E, pozdrav dragi moji i večeras jedno čitanje koje kaže vaše iznenađenje koje stiže, jel, to će nam biti tema. Obilježit ćemo nekako i kartice, imamo četiri kartice, nek nam to bude karta broj 1. Pa ćemo onda za kartu broj 2. Karta broj 3. I karta broj 4. Prije čitanja ćemo reći nešto o ljekovitom soku, soku od ljekovitog bilja, znači, koji možete da napravite. Razlaži se s vodom, jel, kasnije, s hladnom vodom možete da uživate u njemu. Kako ćete to napraviti i pripremiti? Sljedeći, napravite jedan čaj, jel, koji volite. Čaj koji volite, samo što ćete da stavite šaku tog čaja. Nećete staviti onako malo, već šaku čaja, jer pravimo malo više tečnosti, jel, malo više soka ćemo praviti. Da stavimo po šaku čaja. Možda stavite jedan čaj, možete da stavite više čajeva. Ja sam stavila majčinu dušicu, nanu, malo lovora, žare, zuhve, klinčiće, divlji origano, petrovac. Ja sam stavila sve te biljke u jednu veću šerpu gdje ima, na primjer, 3 litra vode. Jeli? I onda to... Kad voda provri, stavite sve te čajeve koje ste naumili, jeli, u malo većoj količini i pustite da to malo vri jednu minutu, onda sklonite to s vatre, poklopite i pustite da jednostavno jedno desetak, 15 minuta da čajevi tu svoju ljekovitost puste u sok. Jeli. To se procijedi. Dodate 2,5 kg šećera, malo još to kuhate uz miješanje, sipate u vruće, vrele staklenke, flašice, jeli, flaše. I gotov vam je predivan jedan sok od ljekovitog bilja. Posle možete da stavite malo limuna unutra ili kriškicu ili cijeđenog ili... kako god u taj vaš sokić i jednostavno ćete imati prekrasan jedan sok koji je jako ljekovit i umjesto ovih svih nekih gaziranih otrova koje kupujemo imat ćete jedan prekrasan sok, jeli, koji će da vas osvježi samim mirisom, kao da budi, jeli, kad ga pijemo, kao da nas malo probudi, osvježi, raspoloži. E, tako za sokić, a ovaj sokić možete da sipate i u čaj kao zaslađivač čaja, što će mu dati još veću i ljepšu aromu. Ja. E, tako možete da iskoristite vaše čajeve, ali prirodne čajeve, znate, ne one u kesici, već prirodne čajeve koji sami uberete ili, ne znam, neko uberi za vas. Jabuke također možete da iskoristite, da vam nekako ne istruhnu, ne propadnu stojeći negdje. Tako što ćete da napravite džem od jabuka i jabuku ćete najrendati, znate već kako to ide, stavite šećer, miješate. Malo sasvim vode se u to stavi jer jabuke puste same od sebe sok i kad džem bude gotov sipate urele tegle i možete da ga koristite. I ovako, mazati na kriškice ili možete to da koristite za kolače od jabuka. Tako. E sada da krenemo sa čitanjem. Vaše iznenađenje koje stiže, karta broj 1. Pošto je ovo iznenađenje, neću da vam objašnjavam ni da vam pomažem koja karta, jeli, nosi koje energije.
Pa da vidimo za kartu broj 1 kako iznenađenje može da vas dočeka. Iznenađenja nisu uvijek lijepa, znate, kod mene u mom čitanju nije uvijek iznenađenje nešto što je pozitivno, pa odmah da se pripremite, ja sam takav čitač, ne mogu da vas lažim. Ono što izađe za nekog od vas, izađe i moram to tako pročitati. Karta broj 1, vaše iznenađenje je jedna ljubav, ali kad bude padao snijeg, kad bude onako hladno, jer ovdje imamo one snježne zimske džempere, jel, pogledajte na to, i pada nam snijeg ovdje, jednostavno je snijeg. Znači, kad bude padao snijeg, ovdje ćete imati jednu vezu, desit će se jedna veza, tako ja to vidim. Jedna veza s nekim, jeli, u ljubavi. Ovo je ljubavno čitanje, 100%. To će da bude jedna veza gdje imamo dvije ženske energije, najiskrenije. Tu će da budete vi i ovdje imamo jednu žensku energiju koja će da bude privilegija tom muškarcu koji vam dolazi na zimu, jeli. I za ovu osobu vam kaže, karte kažu da je to jedna pogrešna osoba. Jel? Znači, kao da vam stiže jedna pogrešna osoba u ljubavi. Zato što ovaj neko ima dvije ženske energije pored sebe. I onda tako karte upozoravaju da biste mogli dobiti u ljubavi energiju koja je zauzeta. Energiju koja već ima negdje privilegovanu neku damu. To jest koja već ima negdje brak, najiskrenije. Mogli biste da dobijete nekog ko je oženjen muškarac, muška energija. I zašto ja to tako vidim? Vi se njemu mnogo sviđate. Vi ćete se njemu mnogo dopadati zato što izgledate prelijepo. Ovdje imamo jednu kraljicu štapova. Možete da budete nekako baš ono u društvu poželjna energija, znači kao da vas ljudi oko vas žele u svom društvu i želit će vas i ova muška energija u svom društvu. Možda ovog nekog čak i upoznate nekako kroz druženje, kroz neko društvo ili kroz nekog iz društva, kroz nekog prijatelja ili prijateljicu iz društva. Uglavnom tu imamo to druženje i ta muška energija će željeti s vama druženje, željeti će s vama da izađe, da popije piće i nekako će se postarati da bude u vašem društvu. Jeli? Vi možete da budete neko ko je radoviđen, neko ko je jako zgodan, kao da ste mnogo nekako zgodni. I lijepo izgledate, lijepo ste uvijek dotjerani, sređeni, uvijek nekako šljaštite, jeli? Jako ste zavodljivi. I ovaj muškarac će da vas gleda kao jednu takvu prekrasnu, privlačnu žensku energiju i željet će s vama nekako ono što je vatreno, ono što je tjelesno i želit će s vama to druženje, zato što ćete na oko da mu se mnogo nekako dopadnete, tako ja to vidim. Možda radite neki posao koji je vezan za ljude nekako, kao da radite nešto s ljudima. Ovdje imamo mnogo ljudi oko vas, kao da imate čak i mnogo prijatelja, prijateljica, kao da imate mnogo društva oko vas gdje ste nekako rado viđeni. Tako ja to vidim. Sada ovu gologuzu kartu ne smijemo pokazati, ali ovdje imamo zvijezdu. Jeli? Vi ćete da budete nekom ispunjenje želja, vi ćete nekom da budete želja. I nekako kad upoznate ovu osobu, ovu mušku energiju, onda ćete imati emociju prema njemu. Znate, ovdje imamo jednu emociju prema muškoj energiji. I nekako ćete imati čak i strpljenje, najiskrenije, vezano za te emocije, kao da ćete imati strpljenje, jer ona ovdje ima strpljenja i još je zima, ali primijetit ćete da nešto ne štima, da nešto nije u redu, da nešto negdje hladi, da ta ljubav nekako malo zahladni, a vi ćete želiti ponovo probuditi, ponovo tu osvježiti, kao da nekako ćete biti mnogo strpljivi u svemu tome i sve to tokom zime. Jel? Ali ovdje pazite se, jer ovdje samo vi volite, ovdje jedna osoba voli, jer ovdje imamo jednu čašicu što nam znači da jedna energija voli.
i kao da ovdje mnogo ste dobra jedna duša, dobra jedna energija, imate previše strpljenja. Znate, jer čim osjetimo da nešto zahladni, u jednom krčagu je ovdje led, ovdje znači nešto osjećamo da nešto hladi u našoj vezi, a vi ovdje pokušavate da to oživite. Vi pokušavate od leda i zime da napravite proljeće, jer drugi krčak ima cvjetiće, jeli, s vašom ljubavlju, kao da ćete uljevati ljubav u ovu osobu koja vam stigne i nekako smatrat ćete da je to, da vam se ispunila želja i da imate nekog da ga volite, ali nekako neće bez veze ovaj jedan krčak biti onako hladan i leden. Uvijek se zapitajte kad ste s nekim u ljubavi, kad osjećate da je nešto zahladnilo, da je nešto ledeno, je li to u redu, je li to tako treba biti u ljubavi, je li to normalno, je li? I nekako ovdje kao da imate previše, imat ćete previše strpljenja za ovu energiju. Sljedeće što nam stoji je četiri štapa. Znate, četiri štapa, kao da ovdje imamo želju, jel'? Ovdje ćete imati želju s tim nekim da živite zajedno. Međutim, ova osoba već kao da živi s nekim, jel'? Ovo je neko ko već ima negdje partnera, već ima negdje dom. Vi ćete željeti s ovom osobom da se družite, da idete negdje na neke proslave, jer ovo nam je karta doma, karta proslava, jel, i karta ljubavi. Kao da ćete nekako truditi se da oživljavate tu ljubav, željet ćete nekako zajednički život, željet ćete s ovom osobom provoditi više vremena, ići negdje na neke proslave, rođendane, zabave i tako dalje. Međutim, ovdje ono što ne vidite je da vam slijedi jedno razočarenje vezano i za izlaske, vezano za zajednički neki izlazak koji je vezan za neke proslave. Ovo će biti neko ko će da izbjegava s vama da ide negdje, na primjer, da bude upoznat sa nekim od vaših prijatelja, rodbine i tako dalje. Ovo će biti osoba koja neće htjeti s vama zajednički život, neće htjeti nekako s vama skupa da živi u jednom domu. I ovo će biti jedna muška energija koja nekako, jeli, koja je već zauzeta i zbog toga ćete se osjećati ovdje konstantno nekako usamljeno u toj ljubavi. Osjećamo gubitak ovdje, osjećamo da gubimo osobu, tužni smo zato što nemamo zajednički život, tužni smo, razočarani zato što ne izlazimo s tim nekim, ne proslavljamo ništa s tim nekim. I ovo će vas nekako baciti u kartu koja kaže gubitak, depresija, nekako smo, jeli, depresivni, tužni, imamo manjak čega, manjak svega, manjak emocije, manjak raspoloženja, manjak novčića, manjak, jednostavno osjećamo neko neraspoloženje, kao da smo pokisli, jeli, osjećamo se kao pokisla neka patkica ovdje. I takvi su vam ovdje emocije glede ove ljubavi, takve će vam emocije biti glede ove ljubavi. Jer zašto nekako ova energija neće htjeti napustiti svoj dom, svoju suprugu, na primjer, osobu koja mu je privilegija, jeli, zato što se plaši manjka ovdje, materijalnog manjka. I ovo je neko ko će pokušati sakriti sve, pokušat će vama sakriti svoju privilegovanu damu i pokušat će vas sakriti od svoje privilegovane dame. Znači, on ovdje će da izmišlja i jednoj i drugoj ženskoj energiji, jer ovdje imamo sljedeću kraljicu, a to je kraljica novčića. Ovo čak može da bude majka, jel'i? Ova energija čak možda ima djecu sa svojom suprugom. Ovo je supruga, ona je uvijek majka i supruga u tarotu. I on šta ovdje pokušava? On pokušava da sakrije i nju od vas i od nje vas, jeli? Znači, pokušava sakriti jednu i drugu žensku energiju, jer ovdje pravi se to strašilo, jeli? Ovo strašilo se tu pravi da bi nekom skrenuli pažnju na nešto drugo, jeli, a mi vamo radimo nešto treće. Tako nam ova karta ovdje odašilja takve energije.
A u 9 štapova ova osoba nema namjeru s vama nekako da ide na duge staze, najiskrenije. Ovo je neko ko dođe kratko, zabavi se, nekako poigra se i ode, takve su energije. I on ovdje nekako sve to skriva od svoje supruge. Ona je njegova privilegovana dama, znači ona mu je privilegija, ona mu je broj 1 i to smo vidjeli u početnim energijama. Ovdje imamo vas, dobili ste jednu ružu, a ovdje imamo privilegovanu jednu damu koja kaže ona mi je privilegija jer tamo živim s njom u kući, a vi ovdje dobijate jednu ružu i dobijate jednu pogrešnu osobu u ljubavi. Tu nećemo dalje više da se zadržavamo. On je s ovom ženskom energijom, sa ovom kraljicom novčića u ljubavi i u braku. Jer ovdje imamo dvije čašice, znači njih dvoje su ovdje obilježili svoju ljubav. Zakonski jednostavno, zakonski, vjerski, uglavnom su suprug i supruga, tako ja to vidim. Ovo je jedan kralj koji neće ništa mijenjati, jedan kralj koji ovdje je posvećen novčićima da zaradi, on se zove suprug, on se zove otac i on je par, on već ima svog para, on ima ovog para gore iznad, kraljicu novčića, kralj i kraljica novčića, znači su u vezi, u braku, i on to neće mijenjati, on ostaje u tim energijama. Na zimu ovdje jest, s vama može da ima neku avanturu, ali on će se truditi uvijek da se vrati kući, znati da obezbijedi nekako svoj dom i tamo gdje živi, da obezbijedi svoju suprugu, svoj dom, svoju djecu, ako tu postoje djeca, vjerovatno postoje, jer se i on zove suprug otac, i nekako on jako mnogo vrijednuje materijalne stvari i ono što je stekao, materijalno što je stekao. I ovdje kao da će malo zastati vaš odnos i zato osjećate gore tu hladnoću, jer ovdje kao da nekako zastaje, ovdje se dešava stagnacija s ovom osobom. Nekako bit će nešto pa će nešto da zastagnira i tako nekako, takve su energije. Zadnja karta nam je odletila sa stola, kad sam pošla da uzmem, ona je odletila sa stola, znači ovdje kao da ćete nekako da dobijete poruku, najiskrenije poziv, poruka, jer šta nam nosi ovaj jastrijeb ili urao, donosi nam tu poruku, poziv, kao da on stavlja rukavicu da ga on ne ogrebe, kad sleti, što znači nekako kao da, i ovdje imamo to iznenađeno lice osobe, kao da ćete da primite možda neku poruku od ovog gospodina, neku čudnu poruku koja će vas mnogo začuditi, ili neki poziv, i ovdje kao da morate se čak zaštititi nekako, možda emotivno zaštititi od ove neke poruke, od ovog nekog poziva, jer on kao da nekako se priprema da vam nešto pošalje, ovdje neku poruku, neki poziv telefonski, i ovdje kao da smo nekako ostali u šoku, kao da smo nekako zatečeni, kao da smo šokirani u ovoj karti. Ovo nam je komunikacija. Ili ćete vi poslati ovom kralju neku komunikaciju koja je malo neugodna, i onda će se on ovdje nekako iznenati, šokirati, možda vi njemu pošaljete neku poruku ili poziv, uputite da jednostavno nekako znate šta se dešava i tako, pa se on ovdje nekako nađe u šoku. Znači ono mogu biti obostrane energije, ili on vama šalje neke poruke ili vi njemu, i te poruke će biti onako da se nekako zaledi nam se lice ovdje. Tako ja to vidim. Karta broj 1. To je vaše iznenađenje koje vam stiže. Jest ovo iznenađenje, nije baš ugodno, nije lijepo, ali je iznenađenje koje vam dolazi. To znači za neki od vas, to kad bude snijeg,
Pa da. Idemo sa kartom broj 2 i karta broj 2, vaše iznenađenje koje stiže, najiskrenije vaše iznenađenje, može da bude vezano za trudnoću, znate. Trudnoća nam je zaista trudnoća, znači da dobit ćete bebu, tako ja to vidim, desit će se trudnoća, ili ovdje smo jednostavno trudni sa nekom idejom, sa nekim projektom, sa nekim poslom. Mada ja najviše ovdje vidim majčinsku energiju koja će da dobije bebu. Znači, ovdje nam stiže za nekog od vas iznenađenje beba, trudnoća, jel? Tako ja to vidim. E sada da vidimo sljedeće energije. Znate, ovdje kao da ste možda u godinama već, imate godina, ne mora da znači da imate previše, ali kao da nekako razmišljate i o tim godinama i osjećate se ovdje bespomoćno. Nekako glede trudnoći ovdje, nekako možda dug vremenski period niste uspjeli da dobijete bebu ili ovdje nekako iz nekog razloga se osjećamo kao da nemamo moć, kao da nismo moćni i ovdje imamo, kaže, malo zrelija ženska energija. Možda imate malo godina, jeli? I onda sad tu nekako beba ili možda niste mogli da imate bebu, ali ćete da dobijete bebu. Ja to tako vidim. Ovdje definitivno, ovu kartu moram sakriti. Ovdje definitivno imamo pobjedu, uspjeh i znate kad smo prepoznati, znači nešto se dešava da se slavi, jel? Ovdje imamo slavlje koje je vezano uz kartu mjeseca, vi znate šta je mjesec, to nam je nekako svi ti ciklusi koji se smjenjuju kod žena, mjesec je ženska energija, mjesec nam znači ovdje kao da možemo da slavimo tu našu trudnoću jer izostao nam je ciklus, ciklusa više nemamo, jeli? I smatramo ovdje da se trudnoća desila. Možda se vama nekako dešavalo da ne možete nekako da zatrudnite, na primjer. I sad odjednom nekako će da bude trudnoća. Trudnoća će da se desi jer ovdje možda sa ovih 7 mačeva možda ste gubili bebu, na primjer, imali neki spontani, jeli? I tako, međutim, ovdje kao da jednostavno se dešava i postajete šta? Carica. Znači, carica je majka. I ovdje ste nekako ogoljeni, znači goluždravi, što nam ukazuje, jeli, na to majčinstvo. Ovdje se vidi gornji dio i taj gornji dio nekako će biti potreban bebi, jeli. Tako da moram da je sakrijem. Tako. I vi postajete carica. Ovdje kao da slavite jednostavno. Ovdje dobijate krunicu, znači slavlje. Ovdje ste već okrunjeni kao carica. Carica nam znači majka, majčinstvo, ženska energija, trudnoća za vas definitivno. Kao da dug vremenski period, postoji neki razlog. Da li ste ganjali, na primjer, biznis, poslove i tako dalje, pa niste uspijevali s trudnoćom ili nekako se dešavalo da to ne uspijeva, jel, duži vremenski period. Ovdje kao da duži vremenski period nekako niste dobili bebu iz nekih vaših razloga, jeli, to vi sami znate, ali ovdje kao da su godine u pitanju, najiskrenije. Ovdje imamo 7 novčića, 7 novčića je više mjeseci ili više godina, možda čak 7 godina, godinu, dvije, uglavnom je duži jedan vremenski period, kao da je bila jedna stagnacija, kao da se to nije pokretalo ili nije moglo da se ostvari. Kao da nije moglo jednostavno to da se ostvari jedan duži vremenski period i sad u nekim tim godinama kao da stiže. Kao da vaša pravda stiže. Ovdje imamo tu jesen, jel? Ovdje imamo tu jesen. Sad u ovu dobu, znači i tamo jednostavno prema proljeću se dešava vaša trudnoća.
jednostavno. I to kao da je sudbina, znate, ovdje imamo tu karmu, ovdje imamo karmu, dobru sudbinu, karmu. I to će da u vama probudi mnogo sreće i zadovoljstva. Ovdje ćete da slavite s vašim prijateljima, jer smatrate, evo, napokon stigla je moja pravda, napokon se desilo to što sam željela, jeli, napokon se dešava trudnoća i ostvaruje se ta želja. I ovdje smo u 9 čašica, smo jednostavno presretni. U 9 čašica ta sreća stiže. Jel, stigla je ta sreća sa tih 9 čašica. S čim, s kim? 6 čašica nam je dijete, djeca. Eto, tako da, znači, da ovdje proslavljamo sa prijateljima, sa našim bližnjima, s kim god ovdje, jednostavno dijelimo radost i mnogo smo sretni. Ovdje imam osjećaj da nam je stigla velika bubamara, velika sreća koju moramo proslaviti, koja je vezana uz dijete, djecu. Tako, ja to vidim. I ovdje nam karte nekako još dodatno nekako opisuju kao da nekako nešto nije moglo, na primjer, iz nekog razloga, jeli, kao da ovdje stalno nekako je bio, ne znam, možda pobačaj ili nekako nije uspijevalo uz ovakve ove energije koje vidimo, jeli. Ovdje 3 mača, pa onda ovdje 8 mačeva, zarobljeni smo u to nešto što jednostavno ne ide. A kao da su nas i mnogi ljudi oko nas, možda čak muška neka energija, kao da nas je stalno nekako na to napominjala, jeli? Kao da nam je stalno nekako govoreno, pa kad će beba, pa što neće beba, pa takve su neke tu energije, jeli, ovdje kao da je neko konstantno nekako komentirao i razgovarao o tome zašto šta ne može, zašto ne može. Ili ste se trudili, na primjer, u bolnici da nekako, jeli, dobijete bebu, da zatrudnite, jer ovdje imamo taj trud, hoće li se to desiti, a ovdje imamo to lice koje može da se zove hirurg, na primjer, ili doktor, jeli, i ovdje kao da imamo konstantni neki trud, ali stalno smo nekako ostajali razočarani glede toga. Ovdje stalno ta razočaranost i ovdje smo kao da smo vezani u razočaranost, jeli. Ili možda primjećujete da vaš partner nekako zbog toga je razočaran, jeli, da je vaš partner zarobljen u to razočarenje, jer nema bebe ili nije moglo da se desi, jeli. Tako ja to vidim. Sljedeća energija je jedna energija očekivanja. Posle ovog ovdje imamo to očekivanje. Znači, očekujemo jednostavno da se desi taj moment. Jeli? Ovdje je faza čekanja. Znači, čekamo da nam stigne. Šta? Da nam stigne beba. Tako ja to vidim. Ovdje imamo to to čekanje i nekako kao da ćemo biti mnogo sretni, jeli, u tom čekanju, kao da ćete biti mnogo sretni, mnogo ispunjeni, mnogo zadovoljni u vašem braku, jer ovdje imamo 10 novčića, kao da ćete možda iz nekog razloga ovdje nešto kupovati, jer ovdje su novčići, ovdje imamo tu sreću, ovdje, jeli, radujemo se nečemu, kupujemo nešto, pripremamo nešto, borimo se za nešto materijalno, znači u tome svemu. Ovdje imamo i tu kupovinu, ovdje imamo i, kao da će vas neko i štititi najiskrenije od svih nekih poslova ovdje, kao da ćete biti zaštićeni, kao da će vam neko uvijek pomagati, biti pri ruci, kao da se nećete u trudnoći, se nećete nekako baviti sa teškim stvarima, u ovoj trudnoći ćete uživati, jer ovdje kao da će vam u svemu neko pritrčati u pomoć, da će to biti partner ili ljudi, ili oko vas, u vašoj porodici, familiji, kao da stalno će vam neko biti od pomoći, ovdje stalno ćete imati pomoć u svemu, ne znam, u tim poslovima koje se obavljaju svakodnevno kući, pa nadalje, ovdje ćete imati pomoć. Ovdje će neko rado da vam pomaže, jel? Jer ovdje nekako
imamo te divne vijesti. Imamo divne vijesti, imamo divne novosti i imamo prinovu. Znači, nešto nam dolazi, nešto nam stiže, nešto lijepo nam stiže. Ovdje će možda muška energija, na primjer, od sreće, od radosti nekako dijeliti drugoj djeci pare ili neke slatkiše ili tome slično. Tako ja to vidim. Uglavnom, što najviše vidim je da ćete vi nekako da budete pomognuti u svemu. U ovu trudnoća će vam biti jedan lijep period gdje će vam nekako svi pritrčati u pomoć, ili će to biti vaš partner koji će da dijeli jednostavno sve. Neće vam dati da nosite kese i tako dalje. Znači, kao da će vam mnogo biti pri ruci, kao da će vam mnogo u svemu tome nekako pomagati. I ovdje kao da imamo također i mnogo tih novčića i akciju, jednu akciju, poduzimamo akciju, jako smo strastveni i uzbuđeni i kao da ćete i potrošiti nekako novaca, možda ćete, ne znam, sređivati sobicu, kupovati nešto za dijete, ali kao da ćete i mnogo novčića ovdje nekako da dadnijete, jeli, da nešto kupujete i tako ja to vidim. Karta broj 2 za vaše iznenađenje je već jedno prekrasno iznenađenje. Ovdje nekako ako ste čekali dugo vremena, ako ste se osjećali nekako nemoćno i godine su tu i sve, desit će se ta vaša prekrasna trudnoća i desit će se jednostavno, desit će se vaša sreća, jel? Tako ja to vidim. Sretno i sve najbolje. E sada, karta broj 3, vaše iznenađenje koje vam stiže. Vi možete biti, na primjer, roditeljska figura, jeli? Jer ovdje imamo roditeljsku figuru, muško-žensko, to je nebitno. Ona je roditelj, jeli? Ovdje imamo tu roditeljsku figuru, roditeljsku energiju. E sada imamo jednu kartu koja kaže lopov. Nekako ova energija, znate, energija lopova, ovo je osoba koja nam nešto krade, krade nam novac, krade nam vrijeme, krade nam jednostavno sve što se može ukrasti, krade nam ono materijalno, nešto nam ovaj neko želi oduzeti, uzeti, vi ste roditelj, kao da ste roditelj i neko ovdje, kao da imate nekog lopova negdje u vašoj blizini, jel? Jer ovdje imamo tih 9 novčića, jel? Vi kao da naporno radite, jest, vi imate, ali ovdje neko kao da stalno vam ili traži novac ili vam uzima novac, jer vi kao da ste šokirani sa nečim, izborima, jel? Jer ovdje imamo kao da neko ili se kocka ili pije ili nešto radi i vi kao da ćete shvatiti da je to tako jednostavno. Jer ovdje imamo te novčiće, a ovdje imamo tog lopova, kao da nam neko troši naš novac na nešto pogrešno, na neke opijate, na neke poroke. Svaki porok je loš jedan porok i ovdje kao da doživljavamo šok. Ovdje smo razočarani, ovdje smo u ovoj slici smo šokirani sa nečim, jao, kako to jednostavno, zašto ti poroci, jeli, kako to, i ovdje otkrivamo nekako da neko ovdje nekako uzima novac da bi nekako uložio u te poroke, da bi dao novac za neke poroke i onda smo tu, jednostavno ne možemo da vjerujemo. Vi možete biti neko ko mnogo naporno radi, jer ovdje imamo tih 8 novčića, možda mnogo radite, možda se mnogo, mnogo nekako trudimo, u ovoj energiji se mnogo trudimo. Imamo 9 pa spadnemo na onih 8, znate, znači neko naše financije nekako ili oduzima ili nam uzima na neki način financije ili na neki način financije moramo dati nekom ko želi da ih nemamo, jer ovdje imamo tog lopova, znate, imate osobu koja ili troši vaše financije na poroke, ili imate osobu koja želi nekako da vas
s financijama nekako o nekom jadu zabavi ovdje, jel? I vi onda opet morate da radite od 8 da napravite 9 zbog neke energije, jel? Ovdje čak za neke od vas možete da imate i na poslu, na primjer, ili kolege ili šefove koji vas na neki način pokradaju finansijski, najiskreniji. Tako ja to vidim. Jer ovdje imamo posao raditi, ovdje smo na poslu, radimo, stvaramo novčiće. I ovdje imamo kartu koja isto nam ukazuje nekako tamo gdje radimo, na radnom mjestu, jeli? Ovdje ne mora da znači, ali kao da imate u vašoj blizini energiju koja je mnogo, mnogo škrta jedna energija. Jedna energija koja želi sve za sebe. I pogledajte, on kao da vam je ovdje, kao da vam krade vaš novac. Neko vam krade vaš novac ili na poslu, ili u vašem domu, ili s kim god nekako da živite, ili taj neko je tu. Kao da vam krade sve ono što vi radite, nekako kao da vam ta osoba nekako ovdje uzima, oduzima i samo trpa negdje u svoju vreću i nosi. Ovo je neko ko može da bude očinska figura, jeli? Ovo je neko ko je jako škrt. Ovo je osoba koja vam neće dati da kupite kafu sebi. Neće vam kupiti kafu, neće vam dati ništa od sebe. Ništa što je materijalno, ništa što je nasljedstvo, ništa što ovo je škrtica, jedna škrtica kao da imate posla s nekom škrticom ovdje, jeli? Koja sve nekako grabi sebi zbog svojih nekih prohtjeva, jeli? E, sada, da li je to neko na poslu, pa vam ovdje nekako uvijek manjka novaca, manjka vam plate, ili je to neko u vašoj blizini ko vam tu nekako pravi velike manjke ili vam bukvalno uzima materijalno, uzima vam novac i vi stalno morate da nadoknađujete ovdje. Ovdje stalno ponovo moramo da nadoknadimo, ovdje se trudimo, ovdje radimo, jeli? Međutim, ovdje postoji osoba koja je mnogo sebična i sve uzima sebi. E sada, karta suda nam kaže ovdje neko mora da odgovara za te svoje postupke. Ovdje neko mora biti upitan, jer u šta ona gleda u kartu suda, u pravdu, jel ovdje se ova osoba mora upitati zašto to uzima, zašto vam pravi manjak, jeli? Ovdje kao da vam neko pravi jednostavno manjak i treba biti osuđen, jer karta suda nam kaže ovdje moramo odgovarati za naša djela koja počinimo. Ovdje kao da moramo nekog da mi pitamo ili čak da ga predamo negdje na sud ili moramo nekog pitati zašto ti to radiš, zašto uzimaš moj novac, zašto trošiš, gdje trošiš, šta radiš. Karta suda pita osobe jednostavno da položi račune ovdje kao da ili ćete nekog pitati da položi vam račune ili trebate to da uradite. Tako ovdje energije nekako kažu, jel? Jer uz ovih 10 štapova ovdje kao da vam to stvara jedan, ova cijela situacija vam stvara jedan veliki teret, jedan teret ovdje, ne možemo da spavamo, ovdje se osjećamo da smo jednostavno pod nekim teretom, kao da postoji znači jedna energija koja nas opterećava sa 10 štapova nam kaže, ovo je jedna karta podređenosti na svim poljima. Znači, teškoće, imamo neke teškoće da se oslobodimo nečijeg tutorstva, što nas muči, sprječava nam da se dokažemo. Takve su tu energije. Ovdje nekako kao da nešto trpimo. Trpimo i teško nam je u svemu tome. Ovdje pristajemo na neku situaciju koja nam ne odgovara jednostavno. I ovdje imamo preopterećenje, ovdje smo umorni, ovdje smo preopterećeni. Kao da nosimo i naš i tuđi teret na našim leđima. Opterećeni smo sa svim, sve mi plaćamo, sve mi moramo da radimo. Jako smo osjetljivi na nepravdu ovdje.
nekako, neko je prezahtjevan, neko pretjeruje u nečemu, ovdje osjećamo umor, iscrpljenost. Tako nam ova karta kaže. Jer ovdje smo sebi nešto natovarili na naša leđa, a sve to nije nekako samo naša obaveza. Ovdje sve uzimamo na sebe i sve mi hoćemo da završimo, da uradimo, da zaradimo, da kupimo, da obezbjedimo. Tako ja to vidim. Ovdje kao da ste sami u nečemu, mnogo ste umorni, iscrpljeni, dok druga energija nekako vam uzima na neki način za svoje neke prohtjeve novac, jel? Ovdje. I to na jedan lopovski način, znate, ovdje nekako to radimo na lopovski način i vi zbog toga nekako ste ovdje jako uznemireni. Ovdje imamo uznemirenost, ovdje imamo tih devet mačeva gdje smo uznemireni, ovdje ne možemo da spavamo i kad smo umorni mi ne možemo da zaspimo od silnih misli, ovdje stalno o nečemu razmišljamo, stalno nas progone ovdje ove šišmiši ili kao da nas ganjaju jeli, i progoni nas. I ovdje mi bismo pobjegli najradije iz ove situacije, nekako vrišteći bi pobjegli iz ovog preopterećenja, iz ovog tereta, iz ovog haosa, jeli, jer smo ovdje nekako iskorišteni od strane nekog. Ovdje imamo kartu đavola. Ovo može da bude neko ko je iz naše porodice, to jest kuće. Znači ovdje živimo s tom osobom, jer ovdje nam je porodica, jeli. Živimo s tom osobom i u našem domu imamo osobu koja ima poroke, jel? Osobu koja ima poroke i stvara nam jednostavno energije koje kažu lopov. Imamo lopova pored sebe i mi slomismo se od posla, a neko drugi troši na neke poroke. Troši na alkohol, troši na nešto, na kocke, na nešto. I mi ovdje znamo istinu. Mi znamo, svjesni smo te istine, vi znate na što ta osoba, vi znate i ko je to i vi znate sve, svjesni ste istine. Ovdje smo svjesni naše sobstvene istine, jel? Ovo je svjesnost, kao da ta istina je tu jednostavno pustila korijenje, jel? Mudrost ovdje znamo, znači znamo ono što je skriveno, sad je otkriveno, sve znamo. Istina tu uz, istina postoji. Došli smo do nje možda čak i intuitivno i kao da istinu, svjesnost te istine. I zbog toga nekako može slijediti neka razdijeljenost u porodici, jer kad imamo ovaj asmačeva, to kaže porodica je podijeljena, razdijeljena. Ovdje osjećamo razdijeljenost, podijeljenost, gdje u našoj porodici. Ovdje osjećamo prijetnju zbog ove istine, jednostavno da će naša porodica biti razdijeljena zbog toga, jer ovdje imamo 10 čašica, to nam je emotivna sreća, kao da emotivna sreća je ugrožena, kao da emotivno nekako više nismo sretni, nismo ispunjeni sa ovim saznanjem i kao da tu nekako je porodica ugrožena da se razjedinimo, jel, da ode ovdje svak svojim putem, da se kaže ta istina ovdje. I ovaj mač nam kaže nismo sretni ni zadovoljni sami sa sobom sve dok nam nešto tu fali, dok nam manjka, dok nemamo potpunu sreću u porodici. Jer ovdje nam neko stvara problem. Ovdje imamo kartu koja kaže karta đavola. Ovdje neko ima poroke, neko nas laže, neko nas manipuliše, neko nas vara, neko nam uzima materijalne stvari, novac, nešto. Znači, jel, i mi to znamo. Mi smo svjesni ove karte đavola. Jel. Znamo cijelu tu istinu. I to je član naše porodice, znači osoba s kojom živimo, koju smatramo da nam je porodica, jel? Tako ja to vidim. Karta broj 3, ovo je neko iznenađenje, neugodno. Meni je žao što je tako ispalo, ali vi znate kakav sam ja čitač. Nisu ni sva iznenađenja lijepa, jel, u životu. Eto, tako ćete se nekako iznenaditi od osobe koja je član porodice, koja tu troši na neke svoje sobstvene prohtjeve. Jel,
na nešto što nije ni zdravo, a nije ni pozitivno, niti je dobro. Tako ja to vidim. E sada karta broj 4, da vidimo ovaj zeko šta nam kaže, vaše iznenađenje koje stiže i može da bude ključevi, znate, ključevi, znači ključ kad nam stigne u ruke, mi možemo da otključamo neka vrata i da uđemo, da prođemo kroz njih, što nam znači nekako da ovdje možete da razmišljate o rješenju, na primjer, da dobijete neki ključ, to jest s ključem otključavamo, završavamo naše probleme, nađemo rješenje, idemo kroz nova neka vrata, otvaramo mogućnosti, otvaramo nove mogućnosti na svim poljima, tako ja to vidim. Ovdje kao da dobijate ključ, nekako to će biti vaše iznenađenje ili ćete razmišljati o rješenju nekog problema ili dobijate rješenje za neki problem, jel? Tako ja to vidim. I to u braku, u zajednici. Ovdje imamo brak, zajednicu. E sada u braku, u zajednici, u vašem tom partnerstvu, ovdje kao da jedna osoba, muška energija, kao da stalno negdje odlazi, kao da stalno negdje putuje, kao da je, znači, kao da je stalno nekako se udaljava. Može biti vezano za posao, za biznis, ovo može biti osoba koja, na primjer, ide u drugi grad, u drugu državu, koja stalno putuje, koja nekako je non stop odsutna i to sve zbog poslova, zbog biznisa, ovo je neko ganja poziciju, ova energija može biti jedna energija koja nam kaže avanturista, ova osoba može da bude neko ko je avanturista, neko ko, znate, on se ne miri sa malom nekom pozicijom, on uvijek hoće da bude neki šef, hoće da bude negdje uspješan, hoće, takve su energije uspješnosti, željeti biti uspješan negdje, biti na poziciji da se on pita, znači da bude negdje glavni i tako. I ovdje imate možda energiju koja stalno negdje odlazi. Stalno negdje putuje, stalno negdje odlazi, uvijek je na nekom poslu, uvijek ganja nešto, jel? Tako ja to vidim, ganja karijeru, ganja poslove, ganja neko mjesto, jel? Vi kao da stalno ovdje čekate na tu osobu, jer ovo je neko ko stalno odlazi, stalno ide negdje drugi grad, druga država i ovdje vi želite da se tu nešto promijeni glede toga. Ovdje kao da će postojati želja da se promijeni ovo non stop neko odsustvo muške energije ovdje. Inače, ovdje ćete želite napraviti kraj ovom čekanju. Vi kao da stalno nekog čekate, jeli? Ovdje čekamo da nam neko dođe iz daljine. Stalno smo odani, smo vjerni, smo i čekamo da taj neko stigne, da dođe, da mi odemo njemu. Ovdje daljina karta. Daljine, drugi grad, druga država i kao da ste siti svega i želite napraviti kraj ovom čekanju, nekako želite neku transformaciju, jel, da se nešto promijeni, da se transformiše, da ova osoba ne ide više nigdje, nego da je nekako pored vas, jer imate osjećaj samoće i u jednoj i u drugoj karti. Ovdje imamo sunce na opačke, onda imamo 10 mačeva na opačke. Isto nam je značenje. Vi ne osjećate više tu potpunu sreću, radost, veselje, zadovoljstvo, ljubav. Jeli? Ovdje nam je ovo sunce okrenuto na opačke. Nismo više sretni. Ovdje kad je okrenuto uspravno, sve nam ide, a ovdje nam ništa više ne ide. Ovdje nismo više sretni. Ovdje nekako nam treba neki oporavak, ovdje imamo nevjericu, imamo nekako krizu, ovdje imamo odvajanje, jeli? Odvajanje od partnera, non stop smo odvojeni, jeli? Ovdje kaže promjene koje iziskuju mnogo truda, mnogo nekog odricanja, ovdje imamo jedno razdoblje velikih previranja, promjena što iziskuje mnogo razumijevanja, jeli? Ovdje želimo okončati vezu. Ili jednostavno izaći iz veze, jer kao da naša sreća opada, kao da se osjećamo mnogo usamljenima, kao da želimo prekid i mi znamo ako se desi taj prekid da će to biti jedan vrlo stresan period, da će to sve biti jako stresno.
Ali smatramo ako ne napravimo jedan kraj, da nećemo imati napredak, da nećemo imati sretnu budućnost, jel? Kao da smo mnogo napaćeni u ovim energijama, tako ja to vidim. A ono što vi želite, jednostavno sreće, jel? Da vam bude sve onako lijepo i kako vi hoćete, jel? I možda i zbog djece, jer ovo je karta djece. Ili vi želite nekako da uživate u ljubavi, da ste ovdje nekako okićeni u ljubavi. Ili želite da izađete iz ovakve jedne veze i da nastavite put sami i da ganjate šta sunce, da budete sretni. Ili vi želite da budete sretni jednostavno, da li to bilo s ovom osobom ili negdje drugo, ali kao da ovdje želite da ovaj suncokret stalno ide prema suncu. Znači vi želite stalnu, konstantnu sreću. Tako ja to vidim i slobodu, sreću, ljepotu, zadovoljstvo ovdje, kao da imamo takve energije, vi ste zato zainteresirani. S ovom kočijom znači ostvarujemo našu sreću, želimo da budemo sretni jer idemo prema suncu, a kod vas je ovdje u ovoj vezi sunce okrenuto na opačke. Znači ovdje nismo ispunjeni, nismo nekako zadovoljni, nismo sretni, kao da stalno se osjećamo usamljeno, jel? I kao da ne želite više takve energije ovdje, kao da želite da se pokrenete prema naprijed, da idete prema nečemu ljepšem, nečemu bolje, jel? Tako ja to vidim. Ili da neko jednostavno prestane da ide na putovanja i da se posveti nekako uživanju sa vama, da posveti vama pažnju, da posveti vama tu riječ, ljubav, poljubac, ne znam. Takve su tu energije. I ovdje kao da evo, imamo kralja štapova i ovdje imamo kraljicu mačeva, imamo par, ali nekako kao da nisu više ni slični ovaj par, kao da nije više ni sličan. Ona je ljuta jedna kraljica sada i to na zimu, kad bude snijeg ovdje, kao da ćete razmišljati o vašem braku. Šta mi taj brak vrijedi, šta mi znači kad sam ja ljuta, usamljena, razočarana, jer ona je neko ko je sam, ona odabire da bude sama, ona odabire na primjer da bude razvedena. Jer ne osjeća se da je sretna. Ovdje kao da se osjeća mnogo usamljeno, nesretno i ovdje ljutnja. Pogledajte kako ona nekako ljutito posmatra na svoju vezu, na svoj zaključeni brak. Ono, kao da se pita pa za kog sam se ja ovdje udala, što sam se uopšte ovdje udavala, ako ću biti nesretna, ako ću biti sama, ako takve su tu energije. Ja. Jer ova kraljica je jako inteligentna jedna kraljica. Ona jako dobro sve razumije. Ona se jako dobro poima. Ovo može biti neko, možete biti neko koji je jako obrazovan, koji je jako inteligentan, ali kao da ste mnogo ljuti na vašeg partnera i na vašu ovu vesu. Jel? Jer ovdje kao da posmatramo, ovo je neko koji je već vjenčan. Jel? A gore imamo to vjenčanje, znači bračni par ovdje. Kao da posmatrate na vašu vezu. Možda ste zaručeni ili nebitno je, ali ovdje ljutito posmatrate na vašu vezu. Imate svašta da kažete vezano za vašu vezu, partneru. Ovdje imamo želju da pričamo, da razgovaramo, jer je digla mač, ona želi razgovor, želi razgovarati o tom partnerstvu. Kakvo nam je partnerstvo, zašto sam ja u tom partnerstvu nekako nesretna, jel? Takve tu energije imamo. Ovdje kao da je neko u partnerstvu ljut, kao da neko već ima neki naum, razmišljanje da završi ovo partnerstvo, jer ovdje smo u ovom partnerstvu nezadovoljni jednostavno. E takve su tu zadnje energije. Znači imamo jednu kraljicu, jednu ljutu, inteligentnu kraljicu koja želi razgovarati o svom braku ili o svojoj toj zajednici, ali zajedničkom životu ili u partnerstvu. Ona nije nekako baš raspoložena. Nije sretna, osjeća se usamljeno, osjeća hladnoću jednostavno. Ona osjeća hladnoću od svog partnera, tako ja to vidim. I automatski je nekako tu ljuta, promijenila se i ljuta je. Ovo je jedna divna kraljica, jako inteligentna, ima ona veliko srce. Ali kad se naljuti, s njom nije nekako šala, jel?
ona ovdje baš nekako posmatra na to svoje partnerstvo inteligencijom, znate, ona to radi s te strane, kao da sabiramo, jel, 1+1, i onda tu imamo nešto za reći, ali to nešto što će ona reći, to će da bude ozbiljno, to nešto što će ona da kaže, to će da bude iskreno, istina, pravedno i ozbiljno. Ona kao da smatra da ovo partnerstvo nije više to što je možda nekad bilo, jeli? Ona nekako gleda kao da je ljuta na svog partnera i ljuta je čak i na ovaj brak i razmišlja ovdje da li da to sve obustavi. Uglavnom, kraljica će pokrenuti ovdje komunikaciju sa ovim svojim kraljem avanturistom koji nekako stalno negdje ide i ona se osjeća ovdje da je totalno nekako usamljena. Možda čak i sa djecom je ovdje nekako usamljena jer ovdje imamo i kartu djece, jel? I želi nekako naprijed, želi da bude sretna, zadovoljna, vesela, nekako. Tako ja to vidim. Karta broj 4, sretno i sve najbolje, to će da bude neko to vaše iznenađenje, jel? Želit ćete ovdje riješiti neki problem u vašem braku, najiskreniji u vašoj vezi. I vi kao da razmišljate o tim ključevima koji vam se nude za to. Tako ja to vidim. Sretno svima, sve najljepše, ja vas mnogo pozdravljam i odjavljujem se za večera. Sretno i sve najbolje.